Velika vijeza poligon već sat, sat i po vremena, svi svjetski mediji prenose, krenut ćemo sa tim, onda idemo malo do bitcoina, nakon bitcoina malo do fantoma i zaključit ćemo sa umjetnom inteligencijom i kripto projektima, tako da ako vas zanimaju kriptovalute i kripto tema još niste, pretplatite se na ovaj kanal, bit će jako zanimljiva godina ovdje, bit će mi drago naravno ako se budemo zajedno družili tokom ove godine ovdje na kanalu, što je to zanimljivo, što je to sada oko poligona zašto poligon zašto svi pričaju o poligonu zašto svi pišu o poligonu i tako dalje ova vijest dolazi iz Rusije jedna od najvećih u biti najveća ruska banka Sberbank ide u partnerstvo sa Poligonom odabrali su Poligon za svog partnera preko kojega će ići u izradu decentralizirane aplikacije, nevjerojatna stvar, inače čisto da imate percepciju koliko je ovo velika banka, evo išao sam samo na Google provjeriti, 110 miliona individualnih korisnika imaju 1 milion korporativnih klijenata u 20 zemalja. Znači, ova banka nije za frkancija, ovo je velika banka, koliko znam poslovali su i ovdje po nekim zemljama po Balkanu, velika, velika banka i evo, poligon je taj kojeg su odabrali od mora partnera. Vjerujem da će poligon nastaviti ove godine tamo gdje je stao prošle. Ovo je, ova suradnja, ova činjenica da su baš oni odabrani za partnera možda je baš jedna potvrda da u tom pravcu idu i da ne mi se stati. A mi nastavljamo sa Bitcoinom. Zašto nastavljamo sa Bitcoinom? Zato jer e, puno puta do sada ste vjerojatno zakačili one objave, e, ima onih par stranica, alert ovaj, alert onaj što prate kad neko prebaci negdje velike količine Bitcoina i tako dalje, međutim to su sve individualne objave i onda kad netko vam tamo objavi da je 50 milijuna u, u, nekome u Ethereumu prebačeno na mjenjačnicu, onda vi se odmah se prepadnete, ajme majko sad će oni dampati pa brzo da prodam prije njih, ili sa mjenjašnice je prebačeno 50 milijuna na privatni wallet i onda vi kažete, aha, ok, dobro, on je to kupio da makne samo je kupio da makne na svoj volet i to je to, nema panike. Međutim, uvijek su manipulacije u jednom i drugom pravcu. Međutim, treba imati na umu da postoje stranice, da postoje servisi gdje vi možete pratiti ukupan znači volumen od svih mjenjašnica na svijetu, koliko Bitcoina dolazi i odlazi na mjenjašnice sve skupa. I sada imamo situaciju 12., 13. i 14. 12., 13., 14. Znači, količine Bitcoina koje idu na, na mjenjačnicu jednostavno su počele skakati jako, prije toga je bilo puno manje, puno manje i ova tri dana, 12., 13. i 14. velike količine Bitcoina su došle na mjenjačnice. Ekipa koja je ovo ispratila? pogotovo traderi, ono malo, oni malo, malo jači igrači, traderi koji prate milijon parametara prije nego što po, po, povuku bilo kakav potez, ja mislim da ovo njima nije promaknulo. A što se događalo tih dana? E, morate pogledati ovo. Mi smo, znači, 12. 13. 14. 12. 13. 14. to je, znači, ovaj ovdje trenutak. Ovo ovdje, vidite ovo. Znači, Bitcoin je bio na 18.900, 12.000, i ovdje je jednostavno do 13.000 je već otišla mu cijena na 21.000, jedna velika euforija i ovdje znači 13. i 14. ova dva dana ovdje jednostavno Bitcoin nije uspio probiti gore još veće razine jer jednostavno na menjašnice su dolazile velike, velike količine Bitcoina i vjerojatno su to prodavali ljudi. Prodavali su vjerojatno ljudi koji su to kupovali ovdje koji su kupovali ovdje po ovim cijenama od 16000 tisuća i nešto. Vi recimo imate situaciju ovdje ko je kupovao Bitcoin tu na 16000 tisuća, na ovoj ovdje eksploziji on je na 26%, na primjer veći. On je na 26%, a velike količine su konstantno dolazile, dolazile i dolazile. Mi imamo ovdje podatak, znači 12.77 tisuća Bitcoina je prebačeno na mjenjašnicu. 13. je prebačeno 70 tisuća Bitcoina, a 14. je prebačeno 76 tisuća Bitcoina, znači 76, 146, 125, 220 tisuća Bitcoina u 3 dana. U 3 dana 220 tisuća Bitcoina je, 220k Bitcoina je prebačeno na mjenjačnice. I ko prati ovakve podatke? onaj ko je unutra, onaj ko prati 100%, njemu je lako nekada procijeniti, barem od prilike kako će, kako će tržište reagirati. I kad vidite, kad vidite da je neko napisao upravo je neki kit prebacio Bitcoin ili upravo je neki kit skinuo Bitcoin sa mjenjačnice sebi ili sa voleta stavio na minjašnicu, nemojte trzati na takve stvari. Uvijek gledajte globalnu sliku, gledajte ukupno, ukupno sve mjenjačnice kad se zbroje kretanja, da li se Bitcoin vadi ili se Bitcoin stavlja na mjenjačnice? Već sam rekao nekoliko puta ovdje na kanalu da su neka ma očekivanja oko četvrtog mjeseca da će krenuti masovno vađenje sa mjenjačnica Bitcoina, zato jer Ledger kreće sa isporukom svog najnovijeg novčanika, najsuvremenijeg novčanika do sada koji je dizajnirao posebno za njih čovjek koji je dizajnirao iPhone i jednostavno velika velika potražnja za novčanikom i mnogi ljudi za sada drže svoje kriptovalute na mjenjačnicama samo iz jer im još nije došao novčanik, a izvršili su pred za leđe. Međutim, idemo mi na sljedeću temu, sljedeća tema biti će fantom jedan jako zanimljiv podatak. Ne znam da li ste, da li ste vi vidjeli da li ste vi vidjeli ovaj podatak, evo ga sekundica. Znači, fantom u mjesec dana od 11 do današnjeg dana skok od 222 posto 222 posto moj naklon svima vama, ili da kažem malo bolje, moj naklon i nama. Jer sam i ja bio dio ove priče i još jesam kad je fantom u pitanju idemo malo do umjetne inteligencije, ovaj podatak morate znati. Podatak je doslovno brutalan. Brutalan. U, u mjesec dana, ne, pardon, u dva mjeseca, u dva mjeseca uh, chat GPT ima 100 milijuna aktivnih korisnika i morate znati da je to najbrže rastuća stvar ikad smišljena u povijesti ikad mislim da je Čika objašnjavao koliko im je trebalo do prvih milijuna ili do prvih pet milijuna zaista ne znam ispričavam se sada jer, jer sam zaboravio taj podatak on je tamo uspoređivao sa svim drugim kompanijama koliko je trebalo facebooku koliko je trebalo, uh, trebalo uh, spotifa mislim koliko je svakome trebalo i ovi su ih oprali ubili su ih znači ali ovaj podatak nisam ni ja znao da su sto milijuna korisnika u dva mjeseca i što nam to govori to nam govori da dolaze neka druga vremena na kripto tržištu to nam govori da se pravila igre mijenjaju to nam govori da možda sve ono što je vrijedilo prije godinu dana ili prije tri godine ne vrijedi da dolaze nova vremena da dolaze drugačija vremena i da će oni koji se budu spremni mijenjati brzo učit brzo adaptirati nova znanja na ovaj kripto svijet da će profitirati najviše ima jedna jako zanimljiva rečenica za sve koji se bave marketingom Kažu, svaka informacija u marketingu starija od šest mjeseci smatra se zastarjelom informacijom i smatra se da niste dovoljno obrazovani da se bavite marketingom. Što znači, treba se educirati i konstantno pratiti trendove da bi mogli povući prave poteze u pravo vrijeme. Ista stvar je sa kriptovalutama. Ovaj podatak o 100 milijuna aktivnih korisnika u 60 dana je strašan podatak, treba ga respektirati, treba ga poštovati i treba kopati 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 po projektima koji se tiču umjetne inteligencije jer mislim da se tamo skriva jako puno dijamanata za koje ni ja ni vi još nismo čuli a sigurno ćemo za njih čuti uskoro